Rijeke pravde su krenule i 17.4. dolaze u Hrvatsku. Nakon 17.4. Hrvatska će biti bolja. S jedne strane slobodna od korupcije, a s druge strane država koja će imati vladu, koja će se prije svega brinuti o potrebama građana. O njihovom dostojanstvu, o njihovim plaćama, o njihovim mirovinama, o njihovim vrtićima, o zdravstvu, o obrazovanju. Državu koja će tu biti zbog građana, a ne zbog sebe. Državu koja neće krasti. Državu koja neće zloupotrebljavati nesreću drugih, kao što se to dogodilo primjerice sa krađom iz Fonda za solidarnost, što smo gledali od strane HDZ-a. Hrvatska nakon 17.4. neće biti ista. A zato smo tu mi. Ova koalicija, ovi ljudi koji stoje pred vama. Rijeke pravde dolaze i nakon njihovog dolaska ništa u Hrvatskoj više neće biti isto. Građane Hrvatske će 17.4. završiti eru HDZ-a i započet će era jedne nove i drugačije Hrvatske, Hrvatske u kojoj vlada red, Hrvatske u kojoj svi građani imaju jednaka prava i jednake šanse za uspjeh, Hrvatsku bez korupcije i Hrvatsku kako su svi građani davno sanjali i na koju će svi građani biti ponosni. Takvu Hrvatsku će građani izabrati na izborima, a ovi ljudi koji ovdje stoje danas i mnogi drugi će takvu Hrvatsku postaviti. Nažalost, svi građani Hrvatske svjedočimo činjenici da je već desetljećima, pa tako i ovih 8 godina, ova zemlja svedena na stranačku legitimaciju HDZ-a, da je jedna mreža nesposobnosti i nažalost i kriminala i korupcije budućnost ove zemlje limitirala, a ono što treba učiniti je osloboditi je od zarobljavanja stranačkom legitimacijom. Potencijali svih građana ove zemlje, bez obzira na stranačke volje, su puno, puno veći od jedne stranke, a naročito od takve stranke. Rijeke pravde nose sa sobom šansu za sve građane Hrvatske da tu sposobnost pokažu i da ovu zemlju odvedu u puno bolju budućnost. Kad sam imao 20 godina, krenuo sam zajedno sa svojom generacijom i brojnim Hrvatima, i ne samo Hrvatima, nego građanima Hrvatske, u borbu kako bi Hrvatska bila ne samo slobodna, ne samo samostalna, nego i puno bolja država nego je bila država prije. Kako bi Hrvatska bila, kako je tada bila pjesma, vrlo popularna, jedna od 12, tada 12, zvjezdica na zastavi Europske unije. Kad sam imao 20 godina, pokapao sam i išao na pogreb, na pogrebe brojnim svojim prijateljima, tada djeci koji su ginuli za tu Hrvatsku. Ali ne za Hrvatsku kako imamo danas i kako imamo u proteklih 30 godina. Ovo nije država za koju su ginuli hrvatski branitelji, a velika većina od njih poginulih bili su upravo moja generacija. Ta generacija kojoj pripada i Andrej Plenković danas je trebala biti ponosna na svoju djecu, pa već i čak na unuke, i ta djeca i unuci su trebali živjeti u europskoj, modernoj, civiliziranoj, normalnoj državi. Ne žive, a vode ju oni iz moje generacije koji su za vrijeme rata bili mami od cupu. Biću posve otvoren, a jako dobro znamo na koga mislimo. I svi znamo na koga se misli kad se izgovore dva slova AP. Ovo što se dogodilo u zadnjih mjesec dana, ovaj šok, pobudio u meni, u mojoj cijeloj generaciji, a ja sam duboko siguran, i u svim građanima Republike Hrvatske, nadu da Hrvatska doista može postati onakva država za kako su ginuli hrvatski branitelji 91. Ta nada su rijeke, rijeke pravde, rijeke koje će preplaviti Hrvatsku i izbrisati sav talog, svo smeće koje nam je HDZ u zadnjih 30 godina napravio, i već 18.4. ćemo svi zajedno, duboko sam uvjeren, graditi treću Republiku Hrvatsku. Hvala lijepo. S HDZ-om na vlasti, Hrvatska je zemlja bez budućnosti. Jedna neuspješna zemlja zato što naši najbolji sinovi i najbolje kćeri odlaze u druge države, tamo gdje se njihovo znanje i njihov rad cijeni. Svima koji se smatraju domoljubima, želim se obratiti i reći im
HDZ vas je prevario. Oteo vam je državu, urušio je institucije, iscrpio je resurse i sada je toliko bahat i pokvaren pa se hvali da još jači ide u još jednu svoju pobjedu. Njihova pobjeda je naš zajednički poraz. Kao države, kao nacije, kao jedne male i mlade državice koja je sanjala neku bolju budućnost. HDZ nema većinu u ovoj zemlji. Nikada ju nije ni imao. Ali ima mašineriju s kojom uspijeva uzurpirati vlast. I zato je važno izaći na izbore i donijeti odluku kome povjeriti u ruke da odlučuje o našoj zajedničkoj sudbini. Stala sam uz ove ljude zato što smo svi duboko svjesni da ova država treba obnovu, da treba rekonstrukciju svojih institucija i državnih tijela, da treba stvoriti prosperitet, da treba stvoriti jednake šanse svima. Možda nismo idealni, možda smo u prošlosti griješili, možda smo se u prošlosti međusobno i raspravljali. Raspravljat ćemo se i nadalje. Ali po istim principima i po istim kriterijima želimo stvoriti zemlju znanja, zemlju rada, zemlju u kojoj se naši ljudi imaju razloga, ali i ponosa vratiti. Izađite na izbore, 17.4. želimo dati novi život, bolji život svima. Hvala. Jedan put je jedan kolega rekao, pa što, ideš u kampanju, obećaš, pa ne napraviš, pa nema veze. Ja apsolutno mislim da ima veze. Mislim da treba pogledati i kad radiš posao svima vama u lice, svima sebi u lice i reći da radimo dobar i pošten život, pošten posao. Dakle, onu poruku koju hoću poslati jasno, da jedna pristojna, poštena, perspektivna Hrvatska postoji. Ona je tu, samo ju trebamo živjeti. Ona je tu za sve one mlade koji odlaze iz Hrvatske, ne zato što će negdje biti bolje, nego zato što više ne žele živjeti u ovakvoj zemlji. Za sve one umirovljenike koji se cijelo vrijeme varaju, koji se najlakše varati pa im se govori da žive bolje, a nikad manje nisu imali. Ono što ćemo mi napraviti, zaista napravit ćemo jednu pristojnu zemlju u kojoj će institucije služiti svima nama, a ne samo nekima. Stoga se želimo svi zajedno probuditi 18. travnja u jednoj novoj Hrvatskoj, a to ćemo napraviti i rijeke pravde dolaze.